Okrugli stol organiziran je u svrhu osiguranja podrške i promocije inicijativama na području Brodsko-posavske županije. One bi trebale biti usmjerene na jačanje zajednice u kojoj bi lokalne vlasti, surađujući s različitim društvenim skupinama, unapređivale i koordinirale postojeća sredstva zajednice namijenjenih djeci. Mi želimo pomoći sve one inicijative koje će se pokrenuti od strane lokalnih vlasti u suradnji s organizacijama civilnog društva, a inicijative bi trebale biti usmjerene na promociju i zaštitu ljudskih prava, kako političkih, kulturnih i obrazovnih. Ovdje se posebice radi o pravima djece i to posebice o jednom pravu, a to je pravo na obrazovanje u predškolskoj dobi. Partneri na projektu su Učiteljski fakultet i Udruga Leptir iz Donjih Andrijevaca. Udruga je odabrana kao primjer dobre prakse kako organizirati predškolski odgoj i obrazovanje na ruralnom području. Pa, projekt je vrlo zanimljiv, oduševljena sam njim jer nemamo često priliku vidjeti ovakve projekte. Mislim da će jako pomoći osvješćivanju zajednice za prava djece, pogotovo za obrazovanje predškolske djece, da će zajednica vidjeti da je predškolski odgoj nužan i u ruralnim sredinama. Najveći broj stanovnika Brodsko-posavske županije živi upravo na ruralnim područjima. Od 10.000 djece predškolskog uzrasta istraživanja su pokazala kako je njih svega 28% uključeno u odgojno-obrazovni proces. Cilj je taj broj povećati, a pedagošku potporu svima koji sudjeluju u izobrazbi djece predškolske dobi pružit će i stručnjaci s Učiteljskog fakulteta. Znači, pružiti podršku svima da se počne provoditi nacionalni program odgoja i obrazovanja za prava djece i također potaknuti lokalne zajednice da se ulažu neka viša sredstva financijska, materijalne i ljudski resursi da bi se što bolje djecu uvelo u svijet građanskog i demokratskog odgoja i obrazovanja. Projekt sa sudjelom od 80% financira iz Fonda Europske unije, a tijekom idućih mjeseci bit će organiziran niz radionica i tematskih predavanja u cilju promicanja ideje, ali i samog projekta.